a u našoj zemlji je 80 radnika tvornice sokova Fruktona i danas je prosvjednom šetnjom od Trga Krajine do zgrade vlade u Banjoj Luci izrazilo nezadovoljstvo nagomilanim dugovanjima, ali i zaustavljanjem proizvodnje u tom kolektivu. Radnici su tražili da im netko iz vlade odgovori kakav je status Fruktone, ali i da stupi u kontakt sa većinskim vlasnikom. Međutim, policija je radnike udaljila od zgrade entitetske vlade zbog, kako su kazali, dolaska izaslanstva Srbije. Radnici Fruktone u štrajku su od 21. svibnja, a u ovoj godini nisu primili čak ni jednu plaću. Fruktona je izgubila i licencu za proizvodnju Pepsija. Špekulira se da većinski vlasnik namjerava prodati zemljište kako bi na tom prostoru bili izgrađeni stambeni objekti.